ova velika. Nakon 7 godina ovdje, ovom našem oslobođenom gradu Vukovaru, smijemo slobodno slaviti Boga i ljude koji su nam omogućili da danas možemo biti ovdje zajedno. Pozdravim sve branitelje koji su svakopili živi, misleći na one za koje ćemo i misu prikazati, koji su nam omogućili svojim životima da možemo danas biti ovdje zajedno. Stojimo na mjestu pobjede, ljubavi nad mržnjom, istine nad laži, pravde nad nepravdom, moleći se sve pokojne, pogubljene, stradane i nestale da zadobiju vječni život i zajedništvo s Bogom i svetima. Onima koji oplakuju svoje najmilije, molimo za snagu da smrt svoje dragi prihvate u duhu vjere. Ranjenima želimo što prije ozdravljenje, prognanicima povratak, svima snagu kršćanskog duha koji nadvladava mržnju i osvetu. Ispitajmo sada svoju savjest, srca se pokajmo za svoje grijehe, da bi riječ Božja koje ćemo čuti pala na naša srca kao na plodno tlo i da od dragi Bog donijela obilati rod. Oh!
Dragi Vukovarci, na početku drugog dijela ovog komemorativnog skupa ja bih zamolio goste i uzvanike da zauzmu svoje mjesto ovdje gore na bini u zahvalu našem svećenstvu i preuzvišenom biskupu Jezerincu na ovoj nadahnutoj svetoj misiji. Hvala samo, gospodo. Bog, kraja. Dolje. Ja je pomim iz mladosti moje, kad se selo je smorila. Izuzeti je mnoću zove, tam kura naši pokraj duga. Dragi Vukovarci, prije nego što vam se obrate visoki gradski i državni dužnosnici, zamolio bih sve nazočne da minutom šutnje odamo dužnu poštu svim poginulim hrvatskim braniteljima i civilima koji su dali svoje živote za slobodu Vukovara, za slobodu cijele Hrvatske. Neka im je laka hrvatska gruda za koju su život dali. Čast i osobito zadovoljstvo je pozdraviti danas 18. studenog 1998. godine u Vukovaru. Izaslanicu predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika dr. Franje Tuđmana i sve predstavnike hrvatske vlasti. Poštovani prijatelji, počeli smo za Uskrs na Trgu Republike, 100 metara odavde. Skupili su se oni koji nas nisu volili i prijetili smo. Onda sam im rekao, oni koji nama prijete, neka si traže domovinu. Danas smo se vratili u naš grad Vukovar. I danas nije vrijeme mržnje. I mržnju ne smijemo nositi sa sobom, ali ne smijemo biti prazne glave i prazni srca. Oni koji su rušili naš grad, oni koji su ubijali naše prijatelje, naše rođake, mislili su kad sruše grad i kad ih ubiju, neće više biti Vukovara, neće biti ljubavi za našu domovinu i neće biti više naših prijatelja. A rekao je naš veliki pjesnik, dok je srca bit će i Hrvatske, u naša hrvatska srca stisli su se i naši prijatelji i naš grad. I mi ga se sjećamo i volimo ga onakav kakav je bio. I mi Hrvati poručujemo svima, onima koji nas ne vole, onima koji nas ni danas ne priznaju za svoje susjede i onima koji nas danas žele razdijeliti i poniziti. Ovdje smo sva tri zapovjednika Vukovara, jer imamo jednu ljubav, a to je Hrvatska kroz ovaj naš Vukovar. I poruka aktualnoj vlasti. Nemojte dozvoljavati da hrvatski ljudi iz Vukovara čekaju za ostvarenje svojih prava 7 godina. U 8. godini i djeca počinjeć u školu. Red je da sjednemo i završimo taj posao, da se možemo posvetiti obnovi i povratku ovih ljudi na častan i dostojanstven način, jer želimo Hrvatsku sretni ljudi, jer samo sretni ljudi čine sigurnu i perspektabilnu Hrvatsku. I zato neka naš predsjednik shvati našu poruku da ga želimo vidjeti na postrojavanju postrojbi, ne 204. nego samostalnom bataljonu pa do 204. Nek se zna da ni jedna nije manje ni više vrijedna, neka naša hrvatska djeca smiju se i neka se tuđa djeca nas ne plaše ako nam ne smiju zlo. Želim da vam kažem da srca majki koje su zgubile svoju djecu, niko napuniti ne može
da suze roditelja koji su izgubili svoju djecu niko ne može oprati, a i tugu nas koji smo volili svoje prijatelje, najteži trenutak u mom životu je otići na groblje koje danas zovu Dubrava, a mi smo ga zvali Bugarsko groblje. Gdje god se okrenem, po neki od mojih prijatelja mrtav, a iza njega sudbina, djeca, supruga i roditelji. Organizirajmo se i pomozimo da Hrvatska bude jaka, da bude složna i da pomognemo tima svima da žive dostojno onako kako su njihovi najmirniji zamišljali. Želim i da na godinu budemo skupa, da nas bude još više i da ovaj grad bude uređen i da budemo u njemu svi sretni za budućnost, sigurnost i boljitak naše domovine Hrvatske. Živjeli! Sada će vam se obratiti zapovjednik obrane grada Vukovara i zapovjednik operativne grupe Vukovar Vinkovci, stožerni brigadir Mile Dedaković Jastreb. Dragi prijatelji, skoro ga nemam što reći. I ja, i Vukovar, i brigada, i Hrvatska, rekli smo sve 91. godine. Ali kao aneks, želio bih reći reći. Srbi nisu ostvarili što su dobili 91. godine, ali imajte svi u vidu da bi to mogli Hrvati uraditi. Našim jalom, nejedinstvom i razno raznim nekim osobnim interesima, jer su pojedincima na pijedestalu. I da nas na takav način uvuku ono što nisu Srbi ostvarili u neku veliku Srbiju, asocijacije neke i tako dalje. No, garancija da se to neće dogoditi, vi ste oni koji su dali živote za Vukovar i za Hrvatsku. Ja sam uvjeren, što je rekao Merčep, sva smo tri zapovjednika tu, svi su zapovjednici tu, puk je iza nas i moram reći i iza nas je aktualna hrvatska vlast. Sve smo uradili, osim još moramo samo izbrusiti. Ne nabrajam što imamo, od vojske i tako dalje, i sigurno je da će se riješiti pitanje prognanih invalida naših. Znam da nije to sve riješeno, ali ja vas uvjeravam da mi imamo snagu iz Vukovara mora ići inicijativa, ne od Ozgora prema Vukovaru. I krajnje je vrijeme da se Vukovar i županija ujedine i da idu inicijativa prema gore, i uvjeren sam da ćemo sve riješiti tijekom narednih godina. Boga sve skupa poživio i hvala lijepo. Sada će vam se obratiti posljednji zapovjednik obrane grada Vukovara, brigadir Branko Borković, mladi Jastreb. Osobna isprika i sućut djeci poginulih hrvatskih branitelja u Vukovaru, njihovim suprugama i roditeljima nakon 7 godina u Vukovaru. Žao mi je što nismo ispunili sve elemente hrvatske himne do današnjeg dana, jer mnoge majke i mnoga djeca ne mogu doći na grobove svojih najmilijih. Žao mi je što se preživjeli branitelji nisu zajedno našli u istom stroju sa obiteljima, sa djecom i roditeljima svojih poginulih suboraca, i zato vas sve ovdje molim i od gostiju zahtijevam, okrenite se oko sebe i potražite djecu, majke, roditelje i preživjele suborce ovoga grada. Mi smo došli slavit, došli smo se prisjetiti dana kad je slomljen međunarodni sustav humanitarnog prava, kad su srpski nacisti i zločinci počeli povampireno ubijati sve one koji nisu Srbi i one koji nisu njihovi istomišljenici. I vjerujte mi, nećemo mirovati dok ne ispunemo i posljednju riječ hrvatske himne. I ono što zahtijevamo, što smo zahtijevali i današnji dan, zahtijevamo od hrvatske države da postruji preživjele hrvatske branitelje Vukovara. U ime Ministarstva obrane Republike Hrvatske nadležnima će se obratiti osobni izaslanik ministra obrane zapovjednik drugog zbornog područja, general bojnik Mirko Norac.
poštovani suborci, hrvatski vitezovi, obitelji ubijenih, poginulih, zatočenih, nestalih hrvatskih branitelja, dame i gospodo. Osobita mi je čast i zadovoljstvo u ime ministra obrane Republike Hrvatske, gospodina Pavla Miljavca, prenijeti njegove pozdrave i ispričati ga zbog nemogućnosti nazočnosti na ovoj komemoraciji. Poštovani gospodine gradonačelniče, poštovana gospođo izaslanice predsjednika Republike, poštovana gospodo zapovjednici obrane grada Vukovara, dragi Vukovarci, svi smo danas u srcu cijela Hrvatska, svi smo zajedno danas Vukovarci. I valja ponoviti još jedan put i ovdje u Vukovaru, na spomen Vukovara iz 1991. svi bismo trebali uvijek ustati, stajati u stavu mirno i pokloniti se. Tako je. Danas smo, i zato se sjetimo, danas smo u sjećanju na one koji bi morali biti s nama, a nema ih već punih 7 godina. Danas smo u sjećanju na 938 žrtava ekshumiranih iz najveće masovne grobnice u Europi poslije Drugog svjetskog rata, ovdje u Vukovaru. Danas u sjećanju na sve postaje križnoga puta vukovarskoga. Danas u sjećanju na hrabru mladost vukovarsku koja je branila i čuvala svoj grad, svoj jedini Vukovar. Danas smo u sjećanju na počinjene ekocid, genocid, kulturocid, urbocid nad Vukovarom i Vukovarcima. Danas smo u sjećanju na ovaj grad kojim su prije 7 godina htjeli ubiti i dušu i srce, a nisu uspjeli. Danas smo u sjećanju na grad u kojem se na današnji dan prije 7 godina smrt, kako kažu pjesnici, mogla dotaći rukama. U sjećanju na grad Vukovar prije 7 godina nad kojim je samo nebo bilo cijelo. U sjećanju smo na grad Vukovar prije 7 godina koji je pokazao nesalomljiv duh hrvatskoga naroda, zajedništvo hrvatskoga naroda. U mislima smo na Vukovarce koji su pobjeđivali punih 7 godina razasuti u više od 570 mjesta diljem Hrvatske i svijeta u prognanstvu. Ništa od onoga što se dogodilo prije 7 godina, niti jedan detalj ne smijemo zaboraviti, jer to je povijest, povijest na čijim temeljima možemo graditi budućnost. To su povijesne činjenice i svaka zaborav svega što se dogodilo, svaku zaborav povijest nam i generacije koje dolaze ne bi oprostile. A povijest to jest i u povijesti će biti zapisano da je Vukovar bio i da ostaje simbol obrane, simbol patnje i simbol pobjede nad zlom. Zato, dragi Vukovarci, vraćajte se, vraćajmo se zajedno u ovaj naš jedini Vukovar, ovaj naš hrvatski grad, ovaj naš slobodan Vukovar u kojem možemo glasno izreći i kliknuti: neka nam živi jedina i vječna Hrvatska. U ime državnog poglavara i vrhovnog zapovjednika Oružanih snaga Republike Hrvatske, doktora Franje Tuđmana, nazočnima će se obratiti njegova osobna izaslanica, savjetnica, gospođa Vesna Škare-Ožbolt. Dragi Vukovarci, štovani gradonačelniče, predstavnici udruga Dragi hrvatski branitelji, sve vas srdačno pozdravljam u ime predsjednika Republike doktora Franje Tuđmana ovdje u slobodnom hrvatskom Vukovaru. Na današnji dan podsjećamo se hrvatske i vukovarske tragedije. Prije 7 godina vukovarske kolone izmučenih Hrvata napuštale su ovaj grad. Prije 7 godina, na današnji dan, Hrvatska je proživljavala svoje najstrašnije trenutke. Bili su to dani kada je jedan grad i njegovi građani podnosili najveću žrtvu za hrvatsku neovisnost. I to je naša moralna obaveza da ih nikada ne zaboravimo i da budućim naraštajima prenesemo spomen
na događaje i žrtve domoljublja. Budućnost našeg Vukovara možemo graditi samo na istini i pravdi. Na istini da se nikada više ne zaboravi ono što se dogodilo. Pamćenje na ove događaje ne smije se zaboraviti. Ne smije se potiskivati jer prošlost poučava, a onaj ko traži da se prošlost zaboravi, taj će prvi biti žrtva ponovljene greške. Nov život u hrvatskom Vukovaru mora se temeljiti na vukovarskim žrtvama, ali i vukovarskom pobjedničkom mentalitetu. Ti zaboravio kako je zimi ovdje? Pa sam zaboravio. Ovi ratnici su... Oslobodio si. Bog, dečki! Da, već reklamo se uključiti pa ćeš moći unutra onda ući. Ali je cijelu noć pucalo i da se nije mogla razaznati jauk je kako su koje izvodili, jauk je bio tuča, ali evo vidite koliko je... Tu je glavno držali su vas tu. Ovdje su nas držali, ovdje. Da, tu su nas držali.
odavde, ne samo jedan dio nas, koliko je ovdje moglo, u svim ovim hangarima i okolo, sve je bilo puno. I da bi nas sutra dan, na danu nekoliko puta izvodili, svi su tražili ko je kome bio i ovako, bez obzira za sitnicu u podzemlju gdje su ili kao susjedi živili, ako je bio kriv, toga više nema. Puno je koji odavde, ja i znam koji su bili sa mnom, nema. Izvedeni su i između ostalih zetni izvedeni. Tako, sreća je naša, sreća u mjesecu to je. Što je priliv velik bio, pa su uvijek druge dovozili da bi nisu već imali mjesta tu i onda su nas ovdje izvodili na ova vrata. Tu je Žigić, ne nas, stajao na vratima njega, dobro. A na ovim vratima, tu ovo sa što smo okali, to je da se zvao Žigić Nenad. On je i svakog je pogledao i onda spuštao, vezali nas i u autobuse i sutra dao mi 19. Mi smo zamutili, ne znajući kud idemo jer nismo jedni ovako, drugi onako. Govorili su nam da nas vode Tuđmanu, da nas isporučuju Tuđmanu, međutim da se tamo kod Orolika skrenuli lijevo, onda sam vidio da ne idemo u Hrvatsku. Tako su meni govorili kad sam, jer ja sam izvijem, prvo su me preko puta u Vupik odveli. Tu su nas odvojili Srbe od Nesrba i onda sam išao u Limenku broj 4 i tu su me i obradili i istukli. Onda posle Limenke broj 4 sam ovdje, tu me je vojska zapisala. Normalno batna je bio, jel? I onda, to što vi kažete, u autobuse i za Srbiju. I onda u Srbiji išli smo ovako u Šid, iz Šida u Mitrovicu, moja grupa, jer sam ja išao. Iz Šida u Mitrovicu, iz Mitrovice u Beograd, iz Beograda u Novi Sad, iz Novog Sada u Stajićevo, u Stajićevo.